Pozdrav ekipa, dobrodošli u novu 15. epizodu našeg Super 7 podcasta. Moje ime je Matej Petković, a danas sam opet ovako jedan na jedan s vama. Alda nam nema, za Alena već znate da je u Osijeku, tako da ono što ćemo danas proći ćemo 5 utakmica Supersport HNL-a, predzadnje kola ili predzadnje kola. Ostalo nam još 10 utakmica do kraja sezone. Napravit ćemo samo kratki recap i najaviti između ostalog i ono na čemu smo radili prošlih tjedan i pol, dva. A to je prvi ovosezonski Super 7 rekreativo u suradnji sa Sport Reactom, tako da bacit ćemo se na to. Možemo odmah i na prvu grafiku. Imamo tablicu na kojoj su se stvari dodatno zakomplicirale. Imamo Rijeku i Osijek koji su upisali poraze u ovom kolu. Istra i Varaždin su se približili na -1 Osijeku i na -3 Rijeci. Tako da u preostale dvije utakmice 6 bodova u igri bit će poprilično zanimljivo kako će to izgledati. Osijek i Rijeka imaju poprilično teži raspored od Istre i Varaždina, tako da će to biti zanimljivo. Ono što je, ajmo reći, riješeno je da su Slaven i Lokomotiva više manje pri kraju svojih nadanja, odnosno neki se nemaju više ničemu nadati. Što se tiče borbe za Europu, tako da posljednje dvije utakmice će biti neki zalog za budućnost za te dvije momčadi, dok Gorica i Šibenik vode ljutu borbu na dnu tablice. Ostao je isti razmak, Gorica nije uspjela doći barem do boda koji bi značio da Šibenik onda u dvije utakmice mora uzeti više od 3 boda. Tako da poprilično komplicirana situacija na dnu i oko 3. i 4. mjesta. Tako da bit će zanimljivo pratiti ovih preostalih 180 minuta nogometa koje imaju svi odigrati. Što se tiče najboljih 11, tu vladaju Varaždinci koji su pobjedili protiv Rijeke. Igrač kola je nevjerojatni Lovro Majkić koji je vjerojatno s ovim sada apsolutno i osigurao titulu najboljeg vratara ove aktualne sezone. Onaj koga bi ja isto tako volio posebno istaknuti je bio Fran Brodić koji je odigrao jednu jako dobru utakmicu, iako nije zabio pogodak. Tako da to je to. Dinamovci su apsolutno demonstrirali moć protiv Šibenika, tako da i njih ima po nekoliko. A mi možemo preći zapravo i na prvu utakmicu koja se odigrala, o kojoj nemamo nešto pretjerano puno. Klasična utakmica Slavena i Lokomotive koja je zapravo obje momčadi ostavila na neki način van borbe za Europu. Iako Slaven ima nešto bolje šanse, a Lokomotiva je tu na -6, malo je vjerojatno da će ovih 180 minuta i jedna i druga momčad moći ugrabiti neko od dva mjesta koja dovode konferencijsku ligu na njihov stadion sljedeće sezone. Tako da se nećemo pretjerano puno ni zadržavati na toj utakmici, već ćemo se prebaciti na dvoboj između Hajduka i Osijeka. Hajduk u ovoj sezoni od 5 utakmica 4 puta pobjedio Osijek. Dakle, u posljednja 4 susreta upisao 4 pobjede, između ostalog neke od njih vrlo važne u momentima kada se lomila sezona. Osijek je pobjedio u prvoj utakmici koju su igrali ove sezone, te dvije momčadi. Tako da međusobni omjer i da je bilo bitno bi išao na Hajdukovu stranu. Jedna utakmica u kojoj je Osijek prvi puta pokazao slabosti kao ekipa od kad je Stjepan Tomas na kormilu. Posebno teško im je bilo u defenzivnim prekidima, tako da to je najbolje iskoristio Hajduk, zabio. I onda u kratkom razdoblju, početkom drugog poluvremena, slomio utakmicu. Benrahou, popularni Ben Hur, je opet odigrao kvalitetnu utakmicu, vratio se Chidozie Avaziem na najvišu razinu i Hajduk je upisao 5. utakmicu bez primljenog pogotka, što ohrabruje sve navijače Hajduka koji su razgrabili ulaznice za finale kupa u nekih sat i pol vremena. Tako da ostaju još samo Šibenčani koji trebaju pokupovati svoje ulaznice. Sljedeću srijedu je i finale kupa, a u sljedećem podcastu ćemo malo i šire o tome. U sljedećoj utakmici između Istre i Gorice vidjeli smo apsolutno svega i svačega. Utakmica je na kraju završila pobjedom Istre 1-0, a iz te utakmice
Iako je bilo promašaja, treba istaknuti možda 3 stvari. Prva stvar je ponovno, kao što sam već spomenuo, nevjerojatni Lovro Majkić koji je zapravo najzaslužniji za ova 3 osvojena boda. Druga situacija je zapravo situacija sa Bakrarom koji u dvije akcije imao zapravo poslužiti svog igrača na drugoj stativi i tako zapravo riješiti utakmicu. On je oba puta zabrljao, išao riješiti sam situaciju. Sjećam se kad sam ja gledao samu utakmicu, bio sam nevjerojatno agresivno nastrojen prema Bakraru zbog te 2 situacije. Mogu samo misliti što su o tome mislili njegovi suigrači, a i trener. U nekom razdoblju prije par godina vjerojatno bi bio na klupi 5 minuta kasnije nakon prvog takvog eskiviranja, dodavanja prema suigraču u boljoj poziciji. Ali ok, zadnja stvar koju treba istaknuti iz same utakmice je vrhunska reakcija suca Bebeka u sudačkoj nadoknadi nakon nevjerojatnih škarica Abdelahija Mahmuda u duelu sa Vojtkom. Prvo je dosudio 11-terac, a onda se zapravo ispravio i dosudio indirekt koji je izuzetno rijedak na nogometnim terenima i tako zapravo donio najbolju moguću odluku u jednoj jako delikatnoj situaciji za obje momčadi. Posljednja stvar koju trebamo istaknuti iz ovog susreta je, ajmo reći, neprimjerena izjava trenera Sopića zbog kojeg će se vjerojatno pokajati, koji je dobro naribao trenera Garciju, kazavši da zapravo ne zna što strani treneri kao takvi rade ovdje, da mu je nevjerojatno kako je vodio utakmicu i da ima sigurno puno dobrih hrvatskih trenera koji bi mogli to odraditi. Garcia je inače jedini strani trener među 10 trenera i sve što mogu reći kao komentar na to je da nitko nije govorio Sopiću kako on radi svoj posao kad mu nije išlo dobro na početku polusezone, tako da vjerojatno on ne treba ništa govoriti nekome ko se bori za Europu. I ko zapravo konzistentno igra na isti način i prošle i ove sezone, tako da vjerojatno i sam shvatio da je u krivu tu. Ta utakmica je zapravo na kraju imala i reperkusije na tablicu i donijela je na kraju Istri mogućnost da u posljednja 2 kola sa dobrim rasporedom dođe do bodova, ali toga ćemo se uhvatiti. Dođe do Europe, ali toga ćemo se uhvatiti na samom kraju. Ostale su nam još 2 utakmice kola. Prva utakmica koja je bila na HRT-u između Varaždina i Rijeke zapravo je bila jedna utakmica kao i inače koju igra Rijeka. Varaždin koji je zapravo jako ograničen ozljedama i svim situacijama koje se događaju sada na ovom kraju sezone. Ajmo reći i dojma sam da je Varaždin na izmaku snaga zbog svega što ih je snašlo ove cijele sezone i niza ozljeda i niza nekih situacija koje su utjecale na to kako su igrali u nekom zadnjem razdoblju i koji su utjecali na to da Varaždin zapravo nije mogao dati ono najbolje što je pokazivao dok su svi bili zdravi. Ali ipak ono što apsolutno treba istaknuti je drugi pogodak Varaždina i jedna fenomenalna akcija koju je na kraju okončao Teklić, jedan gol koji će se vrtiti kao jedan od najljepših golova ove sezone, uz vjerojatno 1-2 Sahitija i još neke koji su bili ove sezone. Stvarno prava momčadska akcija i fenomenalna završnica bočnim škaricama Teklića, tako da čestitamo još jednom na drugom zaredu ulasku naših najboljih 11, a isto tako i na odličnoj utakmici koju je on i njegova momčad odigrala. Onaj koga svakako treba pohvaliti, a već sam ga spomenuo u momčadi kola, je bio Fran Brodić. Sada gledajući ovako, možda statistički nije odigrao najbolju utakmicu, ali kada sportaš uđe u neki momentum, onda igra kao što je Brodić igrao protiv Rijeke. Igrao je stvarno odlično, prepoznavao situacije, zadržavao lopte, izluđivao braniče Rijeke sa tim zadržavanjem lopte, a vidjeli smo još jedan poprilično zanimljiv duel između Pelumbija i Frigana koji je bio poprilično vatren i zanimljiv. Ponavljamo,
Frigan je sigurno jedan od najomiljenijih igrača svima u studiju koji su bili tijekom ove polusezone. Tako da, bez obzira što nije zabio, opet je odigrao, ajmo reći, zapaženu ulogu, barem kroz taj, ne želim ga krivo nazvati dišpet, ali inat, riječki inat koji ima u sebi. Što je zapravo osvježenje u jednom nogometu koji postaje sve sterilniji kako ide više prema profesionalizmu i kako više napreduje. Za kraj ostaje nam utakmica između Dinama i Šibenika. Utakmica koja je mogla drukčije izgledati da je Hiroš, baš kao i Bakrar u utakmici između Istre i Gorice, odlučio dodati Špeljaku na drugu stativu. Tu je Šibenik onda mogao nešto izvući, ali u momentu kada je Rogić krivo procijenio jedan centaršut za Petkovića, utakmica je više manje bila gotova. Šibenik je dobro izgledao u prvom poluvremenu, bio čvrst u bloku, ali u drugom poluvremenu, na početku poluvremena se sve otvorilo i Dinamo je to završio. Ivan Ušec došao na dvoznamenkasti broj pogodaka. Baturina odigrao još jednu kvalitetnu utakmicu, a Mišić još jednom pokazao da je najkonstantniji igrač u čitavoj Supersport Hrvatskoj nogometnoj ligi. Ono što treba istaknuti je da Livaković isto tako po prvi puta ove sezone nije bio na vratima u prvoj HNL, a svoj prvi nastup na Maksimiru i prvi nastup u dresu Dinama u elitnom razredu upisao je Ivan Nevistić, bivši igrač Varaždina, bivši vratar Varaždina i Rijeke. Tako da to je isto jedna zanimljivost. Za kraj ostaje nam još samo proći što ćemo vidjeti u posljednja dva kola. Dakle, prvo ćemo krenuti od borbe za Europu. U borbi za Europu su treće plasirana Rijeka, četvrto plasirani Osijek, peto plasirana Istra i šesto plasirani Varaždin. Rijeka i Osijek imaju nešto teži raspored. Najteži raspored apsolutno ima Rijeka, koja prvo igra doma protiv Dinama, a onda u posljednjoj utakmici igra i povijesnu utakmicu Osijeka u Gradskom vrtu, koja će biti i posljednja utakmica Osijeka u Gradskom vrtu. Ono što treba istaknuti da Osijek ide na gostovanje u Šibeniku kojemu je nasušno potrebna pobjeda, potrebna su 3 boda kako bi preskočio Goricu na posljednjem mjestu. A Gorica igra domaću utakmicu protiv Varaždina kojemu trebaju bodovi za Europu, a Gorica kojoj treba barem jedan bod da osigura to da Šibenik mora osvojiti više od 3 do kraja sezone u preostalih 180 minuta. U posljednjem kolu Dinamo dočekuje Goricu na proslavi naslova prvaka. Hajduk nakon finala kupa dočekuje na Poljudu Šibenik, a Osijek i Rijeka igraju svoje utakmice u Gradskom vrtu, kao što sam već spomenuo. Također Varaždin dočekuje Lokomotivu, a Istra dočekuje Slaven u posljednjoj utakmici. Tako da prođemo kronološki. Osijek ima prvo gostovanje u Šibeniku, a nakon toga ima i utakmicu s Rijekom. Rijeka ima domaću utakmicu protiv Dinama, a nakon toga gostovanje u Osijeku, što znači da bi se ta borba mogla i rješavati u Gradskom vrtu u toj povijesnoj posljednjoj utakmici. S druge strane, Istra i Varaždin imaju kudikamo jednostavniji raspored. Istra u utakmici koja je sljedeća ide u Kranjčevićevu protiv Lokomotive, a nakon toga dočekuje Slaven Belupo u posljednjem kolu na Drozini, što je poprilično dobar raspored i možemo vidjeti da bi Istra mogla izaći iz te dvije utakmice sa 6 bodova. Za kraj Varaždin ima prvo Goricu koju trebaju bodovi, trebaju barem jedan bod, Varaždin. A u posljednjoj utakmici igraju protiv Lokomotive na svom domaćem terenu, tako da to je isto poprilično lagan
koliko god može biti lagan raspored za Varaždince. Tako da borba za 4. i 3. mjesto i za konferencijsku ligu će biti poprilično zanimljiva i gusta. Što se tiče borbe za ostanak u ligi, Gorica treba 2 boda, realno 2 boda da bi ostala, možda čak i 1. Šibenik ima poprilično težak raspored, dolazi mu poprilično ozbiljan Osijek od dolaska Tomasa koji je doživio prvi poraz na Poljudu, a onda nakon toga ide u goste Hajduku nakon finala kupa u jednom tjednu koji će biti itekako zahtjevan za Šibenčane. Šibenčani su zapravo na jednoj prekretnici i u jednom tjednu koji će odlučivati, pred jednim tjednom koji će odlučivati o mnogo toga. Upravo zato u te 3 utakmice u jednom kratkom razdoblju Šibenčani moraju izvući maksimum. Postavlja se pitanje što bi navijači Šibenika više voljeli, osvojiti kup ili ostati u ligi. Pa ja ne znam, ja bih volio i jedno i drugo. Tako da, eto. Šibenčani, ponavljam, osim ovog dijela, imaju to finale kupa protiv Hajduka koji se igra u srijedu 24.5. U 19 sati na Rujevici. Biće to isto poprilično zanimljiva utakmica koju ćemo detaljno najaviti u sljedećem podcastu. A mi ćemo se uhvatiti onoga tko će zamijeniti Šibenik ili Goricu u elitnom razredu hrvatskog nogometa u Supersport HNL-u, a to je Rudeš. Rudeš kod kojeg smo bili u gostima u rekreativu. Dočekali su nas njihovi igrači Latković, Brajković, Srbljinović i vratar Perić. Odradili smo jedan vrhunski challenge u suradnji sa Sport Reactom, hrvatskim startupom. I moramo reći da smo apsolutno uživali. Još jednom se zahvaljujemo svima koji su nam to omogućili. Video će izaći uskoro, izaći će u četvrtak, tako da ćete moći vidjeti što smo pripremili. Vježbe smo prigodno nazvali prema našim srebrnim i brončanim reprezentativcima, tako da bit će poprilično zanimljivo vidjeti kako su novopečeni prvoligaši izgledali u ovom izazovu. To je to što se tiče ovog dijela, a mi ćemo se sad prebaciti na prognozu. Evo nas i u prognozi, možemo se odmah uhvatiti grafike. Pobjednik kola je skupio 51 bod i osvojio 40 eura, a vaš voditelj se nije nešto proslavio sa 22 osvojena boda, tako da, a što da kažem, nekako imam osjećaj da ću i u sljedećem kolu proći poprilično slično. Možemo se prebaciti i na posljednju grafiku, a ona nam donosi utakmice koje su u sljedećem kolu. Bayern protiv RB Leipziga, tu očekujem rezultat od 2-2. Lille protiv Tudorovog Marseja, očekujem pobjedu Marseja od 1-2. Utakmica između novog prvaka Španjolske Barcelone i Real Sociedada. Očekujem klasičnih Barcinih ovosezonskih 1-0. Utakmica Manchester Citya i Chelsea očekujem nakon drugog polufinala Lige prvaka jednu laku pobjedu Manchester Citya koji ima širinu i uopće ne griješi u zadnjih par sezona na kraju sezone. Napoli i Inter se sastaju. Inter dolazi do novog prvaka Italije. Tu očekujem pobjedu Napolija jer Inter će doći nakon polufinalne utakmice sa Milanom. Fenjeraš, koliko god je to teško čuti, Valencija igra protiv Real Madrida. Tu očekujem iznenađenje od 2:1 za Valenciju. Možda bi neki Cavani mogao upasti. A za kraj u utakmici između Rijeke i Dinama očekujem pobjedu Rijeke koja je već pokazala da može biti opasna po sve u ovoj ligi. A zapravo ta pobjeda bi im donijela vrlo vjerojatno i konferencijsku ligu u sljedećoj sezoni. To je to od mene. Hvala vam puno na gledanju. Pratite sve što se događa na Super 7 i na našim društvenim mrežama. Uskoro izlazi i rekreativo, a do tada i do sljedećeg podcasta hvala na gledanju i čao.